Dok su slavili pašu, vjernici su iščekivali znakove koji bi trebali popratiti Kristovo pomirenje i smrt. Neposredno nakon paše pojavili su se znaci. Brojni su gradovi uništeni vatrom, poplavama i na razne druge načine. Nakon uništenja zemlju je prekrio mrak puna 3 dana. U tami se začuo glas koji je rekao kako su gradovi uništeni zbog opačina naroda. Glas ih je pozvao da se pokaju i budu spašeni. Mnoštvo se ljudi okupilo oko hrama u izobili. Razgovarali su o znacima i promjenama koje su vidjeli u zemlji, a u to su začuli glas sa neba. Prvi ni drugi put, kad su čuli glas, nisu ga razumjeli. No 3. su puta razumjeli glas, jer otvorili su uši, a oči uprli prema nebu. Isus je posvjedočio: ja sam svjetlost i život svijeta. Isus je sve okupljene pozvao da dođu jedan po jedan dodirnuti njegove rane koje je za nas pretrpio na križu. Isus je tada prozvao 12 ljudi, uključujući Nefija, te im dao ovlast da krste ljude.